Koliko se sjećam... I prodavao je sve gadžete i 90 ponek je bio prvog na europskom takmičenju. Sa topom. Top u kutiji novčanica koja je zapisana serijski broj. I pitanje na fakultetu zbog kojega su mnogi padali je bilo kako s pomoć voltmetra, odnosno potenciometra, sa vrha tefa zgrade izmjeriti visinu. Naravno, visina 10 metara u sekundi, lala. Ali je bila varijanta, ja sam amater. Sad gledajte ovako, o čemu se radi. Špil karata. Obično pitam ljude da li su sve karte jednake ili različite. I tu počinje velika dilema. Različite, naravno da su različite, ali samo sa prednje strane, jer sa zadnje strane su sve karte jednake. To je logično, tako? Tako je. Nisu obilježene, da bi tu teoriju obilježenih karata ili markiranih karata za obilježeno. Zamolit ću upravo vas. Onda stanite se ovdje, slobodno. Slobodno. Znači ja sam ne pogodio za pranje novca. Ne, ja ne radim niti za novac, nego... Norca. Zamolit ću vas da odaberete bilo koju kartu, koju god hoćete, apsolutno. Može, apsolutno, može sve karčak izmještati. Biće mi izrazita čast vas prevariti sada. Uzmite si jednu kartu i molim vas svima ju pokažete. Ali baš dvije. Ne dvije, nego samo jednu. Da bih ja bio 300% siguran, ne 200, nego 300%, imam još jedan rekvizit, obični flomaster. I zamolit ću vas sljedeće. Na prednju stranu karte, to je ova tu strana karte, da stavite vaš cijenjeni autogram. Tako, preko sedmice tref. Ono ću vam pokazati zašto ste baš mi odabrali, a mislite da se radi u slučajnosti. Mogu dobiti još jednu? Čega? Odabrali ste svoju kartu, tako? Prva stvar koju niste znali, mislite da ste mene prevarili, sve vrijeme nosim jednu akreditaciju na kojoj se namjerno od ostraga stavio 7 tref, kao što vidite znak. Cijelo vrijeme nosim 7 tref znak na svojoj akreditaciji, upravo karta koju ste vi odabrali. Znači, mislim da ste me prevarili, ali zapravo cijelo vrijeme znam da čisto 7 tref jer je pripremio to bilo. Ajmo dalje korak. Kako se sjećate kad znate da sam činala 7 tref? Sad ćemo ovako napraviti. 7 tref koje ste vi obilježili, vrlo decentno, stavit ću na sredinu stola ispred cvijećnjaka. I gledajte nemoguću iluziju. Vaših 7 tref, evo neću vas prevariti, stavit ću ispred ovdje i još gore kutiju, odnosno papar i stol. Samo sekundicu, prije nego što krenem, mičem se od karte i odabirem iduću. To je srce kralj, dobro ga pratite, dogodit će se nešto nemoguće. Ovaj kralj, ako ga pobrišem, on će upravo postati ovih 7 tref potpisani. Slobodno pogledajte. Sad, kasno je sad. Ja sam pitao prije, ali dobro. Naravno, srce kralj je već tamo. Hvala vam lijepa, pjesate, gospodine, naravno. Pa zamolit ću vas da vi promiješate karte, kako god hoćete. Možete baciti na pod, možete čovječne ljudi s kartama, radite što god želite. Prvo ću se s nešto nemoguće, koristit ću opet flomaster, ali ne za isti trik, nego za nešto drugo. Ono, šafla je. Šafl, bila pjesmača, to je se šafl. Izvrsno. Slobodno. Oma na YouTube, online streaming. Izvrsno. Odaberite bilo koju kartu, mogu je i ja vidjeti, koju god zaželite. Koje se vama svidi. 10 tref. Zamolit ću i vaš autogram preko čitave karte da se potpišete. Znači, koliko god hoćete, slobodno se potpišete. Znači, da li se slažete sa mnom da nigdje na svijetu ne postoji ovakva karta potpisana s vašim potpisom? Pa mogu bi skoro garantirati. Koliko da postoji? Dobro, možemo stvoriti flomaster, samo ćemo da stvoriti da se ne zamažem. Evo, sad ćemo se to. Opa! S ove strane, ova strana i... Si sigurno da mene nećete možda mijeniti. Da. Ovako, o čemu se radi? Pogledajte vašu kartu
Ona jedina ima potpis vaš, jel tako? Stavit ću na vrh i vrlo polagano staviti u sredinu špilu. Gurat ću ju u sredinu. Znači ona je u sredini. Treba će mi samo 3 sekunde da je prebacim na vrh. I ona je bolja. Sa vašim potpisom. Da li vam je to možda bilo prebrzo? Treba možda sporije. Ja ću mi još nakon to vrlo sporo pokazati. Dakle, možete slobodno doći sa kamerom naprijed. Dakle, potpisana karta je cijelo vrijeme ovdje. Prebacit ću je u sredinu. Još uvijek nije na vrhu, nego je gore ospica. I u sredini doći će na vrhu. Sad bi me ljudi pitali. Slobodno snimete, nema problema. Gledajte što je zanimljivo. Vi ste bili uvjereni da je vaša samo jedna jedina desetka trefno pisana, je li tako? Ja ću još nešto pokazati. Nasumično zvadit ću još 2 karte. Još ću 2 karte izvaditi. Ja ću ukupno imam 3 karte, uključujući i vašu. I ću karte da izmiješam. Prvo i donja slučajno ako mi se zalomi da se vodi, da li možda osmica karo, samo to pitanje nije, jel? Znači nije osmica karo, a nije više niti, znači nije ni trojka karo prepostavljena, znači neka iz sredine. Sada, kako ću ju pronaći? Ima samo jedan način, a to je da ih prvo promiješam. I presječem na 3... Jan, sad imaš izazov dedukcije trika. Da, a ja sad probati još jedan put ovako, bez ikakvoga gledanja, izvući jednu kartu i sredinu i sve to dečko srce. Ako se navara. Bravo. Gospodin na trenutak odvuko pažnju, ali ipak nisam na sebi pronašao da